IK Studio. Pa nakon što ljudi prođu vagu na kojoj se vagaju dobra i loša djela i prođu ispitivanje, krenut će dalje, a bit će žedni, pa će doći do vrela poslanika, a bit će ih više. I naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem imat će svoje vrelo, svoj haud. U hadisu koji bilježi Tirmizi, a prenosi ashab Semura ibn Džundub radijallahu anhu, rekao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: svaki poslanik će imati svoje vrelo na sudnjem danu i svaki će se ponositi brojem svojih sljedbenika, a ja se nadam da će na mom vrelu, na mom haudu najviše imati ljudi. Zatim Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam opisuje njegovo vrelo, njegov haud. U hadisu koji bilježi Buharija i Muslim, a prenosi Abdullah ibn Amr ibn al-As radijallahu anhuma, da je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: dužina mog vrela je mjesec dana hoda. Njegova voda je bijela poput mlijeka, njegov miris poput miska. Oko njega su posude mnogobrojne, blistave poput zvijezda na nebu. A ko se jednom napije sa mog vrela, nikada neće ožednjeti. Neće moći svako da se napije vode sa ovog vrela, jer meleki će čuvati svako vrelo poslanika, alejhimu salam. Pa će odbijati ljude koji nisu bili sljedbenici poslanika, koji nisu bili vjernici. Kaže Allahov poslanik u drugom hadisu, koji bilježi imam Muslim, a prenosi Esma bint Ebi Bekr radijallahu anhuma, pa kaže: ja ću stojati i gledati moje muslimane kako dolaze da se napiju sa mog vrela, pa ću vidjeti kako neke ljude odbijaju, tjeraju ih sa vrela. Pa ću reći: oni su od mene, oni su moj umet. Pa će mi biti rečeno: o Muhammede, ti ne znaš šta su oni radili poslije tebe. Tako mi Allaha, oni su vjeru napustili. Ljudi koji nisu vjernici, koji imaju muslimanska imena, ali ne praktikuju vjeru, niti ih vjera zanima, neće moći da se napiju vode i ostaće žedni. A vjernici će se napiti sa vrela poslanika sallallahu alejhi ve sellem i utolit će žeđ. A zatim će krenuti dalje. Pozivaće pozivač, kako kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi Buharija i Muslima, prenosi Ebu Seid el-Hudri radijallahu anhu. Pa će pozivati pozivač i reći će: neka svako slijedi šta je obožavao, neka svako slijedi svoje božanstvo. Pa će obožavaoci krsta otići sa krstom, idolopoklonici će otići sa svojim idolima, sa svojim kumirima, i svako će otići sa svojim božanstvom. Ostaće samo muslimani i neki od ehlu kitablija, neki od židova i neki od kršćana. Pa će pozivač reći židovima, jevrejima: koga ste vi obožavali? A oni će reći: mi smo obožavali Uzeira, sina Allahovog. Pa će im biti rečeno: lažete, Allah nije imao ni suprugu ni dijete. Šta želite sada? Pa će reći: želimo da se napijemo, žedni smo. Pa će im biti rečeno: pijte, i popadat će u džehennem. Zatim će kršćanima biti rečeno: koga ste vi obožavali? Pa će reći: mi smo obožavali Mesiha, Isusa, Isa, Allahovog sina. Pa će biti rečeno: lažete, Allah nije imao ni suprugu ni dijete. Šta želite sada? Pa će reći: žedni smo, želimo da se napijemo vode. Pa će im reći: pijte, i svi će popadati u džehennem. Ostaće samo muslimani i među njima ljudi koji su radili grijehe i munafici, licemjeri među muslimanima. Biti će im rečeno: otišli su svi za svojim božanstvima, a šta vi čekate? Pa će reći: mi čekamo našeg gospodara, Allaha. Pa će im doći Allah u liku njima nepoznatom. Pa će reći: ja sam gospodar vaš. A oni će reći: ti nisi naš gospodar. Mi čekamo naše gospodara i nećemo se pomjeriti sa ovog mjesta dok ne dođe naš gospodar. Pa će im doći Allah u liku njima poznatom. Pa će sa njim moći razgovarati samo vjerovjesnici. Pa će im biti rečeno: koji je znak da prepoznate svog gospodara? Pa će reći: znak po kojem ćemo poznati našeg gospodara, uzvišenog Allaha, jeste saq, potkoljenica. Pa će Allah dželešanu otkriti svoju potkoljenicu i svi će pasti na seždu muslimani, osim munafika, osim licemjera, osim ljudi koji su se klanjali da bi ih drugi vidjeli. To jest ljudi koji su klanjali u džamijama da bi ih drugi vidjeli kako oni klanjaju. Znači pretvarali se.
oni neće moći da padnu na seđdu. Kičma će im postati jedan pršljen i neće moći da se saviju. U suri Al-Qalem u 42. i 43. ajetu kaže uzvišeni Allah: Jevme yukšefu an saqiju ve yud'aune ile suđudi fela jestati'un. A na dan kada se potkoljenica otkrije, pa budu pozvani da učine seđdu, a ne budu mogli. Hašijeten ebsaruhum terhekuhum zille. Oborenih pogleda i poniženje će ih prekriti. وَقَدْ كَانُوا يُدْعَوْنَ إِلَى السُّجُودِ وَهُمْ سَالِمُونَ. A prije su bili pozivani da padnu na seždu kada su zdravi bili. U ovim ajetima Allah opisuje munafike, licemjere, koji neće moći da učine seždu Allahu, već će im kičma postati jedan pršljen i neće moći da se saviju. A zatim, nakon ovoga, vjernici zajedno sa munaficima krenuće preko Sirat Ćuprije, most koji se nalazi preko Džehennema. Pa će Allah spustiti tamo, bit će potpuni mrak i Allah će svima dati da imaju svoje svjetlo. I svakom će Allah dati da se kreće uz pomoć tog svjetla. Pa će doći do Sirat Ćuprije. Allah dželešanu u Kur'anu kaže u suri Merjem u 71. ajetu: وَإِمْ مِنْكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا. I svaki od vas će doći do Džehennema. I svaki od vas će vidjeti Džehennem i doći će do Sirat Ćuprije. A Sirat Ćuprija je most koji je iznad Džehennema. Kako opisuje Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi Buharija i Muslim, a prenosi Ebu Sejd el-Hudri radijallahu anhu. Sirat Ćuprija je most koji je klizav. Na njemu su kuke ogromne i bodlje koje će kačiti, hvatati i grebati ljude koji prolaze. Pa shodno svojim dijelima neko će preći Sirat Ćupriju brzinom treptaja oka, a neko će brzinom munje, a neko će poput brzine vjetra, a neko poput brzine konja koji trči, a neko će trčeći, neko hodajući, a neko će se saplitati i padati. Nekog će kuke izgrebati pa će biti cijel izgreban, a neko će biti gurnut s leđa pa će upasti u Džehennem. Ljudi kretati će se po mraku, a imat će ispred sebe svoje svjetlo. Kaže Allah u suri Al-Hadid u 12. ajetu: Jevme terel mu'minine wal mu'minati jes'a nuruhum bejne ejdihim wa bi ejmanihim. U danu sudnjem vidjet ćeš vjernike i vjernice i njihovo svjetlo koje se kreće ispred njih i sa njihovih desnih strana. A munafici također će imati svjetlo, pa će im Allah oduzeti to svjetlo, pa će ostati u mraku, pa će početi da dozivaju vjernike i vjernice da ih sačekaju. Kaže Allah dželešanu u suri Al-Hadid u 13. ajetu: Jevme yekulu l-munafiqune wal-munafiqatu lillazina amenu unzuruna naqtabis min nurikum. Pa će reći licemjeri i licemjerke vjernicima: sačekajte nas, pričekajte nas da se okoristimo od vašeg svjetla. Qila irji'u wara'akum faltamisu nura. Pa će im biti rečeno: vratite se nazad, pa drugo svjetlo potražite. Pa će ostati licemjeri bez svjetla i počet će upadati u Džehennem. A vjernici koji će imati svjetlo, a to svjetlo će se razlikovati shodno veličini dobrih dijela. Kako kaže Ibn Mes'ud radijallahu anhu, shodno veličini dobrih dijela to svjetlo će biti veliko. Pa će nečije svjetlo biti poput planine, nečije poput palme, a nečije visine čovjekove. A najmanje svjetlo će biti poput palca. Pa će treperiti, palit će se i gasiti. Pa će vjernici preći Sirat Ćupriju, most preko Džehennema, brzinom shodno njihovim djelima. Kada pređu vjernici Sirat Ćupriju, doći će do mjesta koje se zove Arasatul Dženne, to jest ogromni prostor prije ulaska u džennet, prije kapija dženetski. Pa će se vjernici okupljati na tom prostoru. A u drugom hadisu koji bilježi Buhari, a prenosi Ebu Sejd el-Hudri, kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: pa će vjernici na mostu između dženneta i džehennema izmiriti svoje račune. Odnosno na ovom mjestu prostranom prije dženneta, vjernici koji se budu okupili izmirit će međusobne nepravde. Ako je imao neku razmjericu, svako će vratiti pravo
onome kome je uzeo to pravo. Pa će se potpuno očistiti i u njihovim prsima neće imati ni malo zlobe. A zatim prvi koji uđe u džennet jeste naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, a zatim siromašni muhadžiri, siromašni stanovnici Mekke, a zatim siromašne ensarije, a zatim siromasi iz ummeta Muhammedovog, pa tek onda bogataši nakon što polože račun za svoj imetak, kako su ga stekli i u što su ga potrošili. Molim Allaha dželešanu da nam olakša prelazak preko Sirat Ćuprije. Molim ga da nam podari svjetlo pomoću kojeg ćemo vidjeti i preći Sirat Ćupriju, da nam uveća naša dobra djela, da nas učini iskrenim, bogobojaznim vjernicima. Molim ga da popravi stanje naše omladine, da ju uputi na pravi put, da se smiluje našoj braći i sestrama koji su preselili, koji nisu više sa nama. Molim uzvišenog Allaha dželešanu da nas sve skupa zajedno uvede u džennet, da nam se smiluje.